Dalila drago je već u emisiji pitanja novinara ušla u žestog sukob sa mensurom Ajdarpašićem. Naravno, u cijelu svađu se nahradno uvukao i njen muž dejan kao odbrana. Dalila je već nekoliko dana u sukobu sa mensurom i njegovom novom maloma sve je kulminiralo i prijetnjama koje su pale za crnim stolom. On nije mogao da bude alfa mužjak kada je njegov idol Vladimir bio u trećoj sezoni. Kada je diskvalifikovan, on je počeo da se izživljava na mini vrbaški. Spominje mi roditelje, ja ne znam čime se on bavi u spoljašnjem svijetu, a svako ovdje proziva čime se bavi. Snimio je pjesmu i zadužio se, mora sada da vratite pare, govorila je Dalila u svom izlaganju. Naknadno se uključio i Dejan Dragojević i spomenuo Mensurovu porodicu, a to Ajder Pašiću nikako nije odgovaralo. Meni svako ovdje da majku, moj život je za mene savršen i meni ne fali te stvari koje mi spominju. On to može da kaže da je to zbog parčeta vagine, neka on priča malo o svojoj majci i šta je on uradio zbog parčeta. Ni oni nisu savršena porodica, ne znam kako njegova majka ide kroz bar i da li ona ide pognute glave nakon svega što on radi u realitiju, govorio je Dejan. Samo se ti smiji, plakaćeš uskoro, zaprijetio je na kraju Ajdar Pašić.